Koliko vrijedi moje zemljište? Često dobivamo ovakve upite. Procjenu zemljišta možemo napraviti tek kad imamo sve ove sljedeće informacije. Prvo i osnovno vam je namjena zemljišta. Što se na tom zemljištu može izgraditi? Jer, na primjer, nije vam isto ako gradite kuću, stambeni objekat, a te stvari informacije možete saznati sve ako zatražite lokacijsku informaciju. I drugo, jako bitno, da li imate legalan pristup? U čijem je vlasništvu? Da li je dovoljne širine? I da li postoji nekakav urbanistički plan na snazi? I treće, najbitnije, šta je sa priključcima, voda, struja, kanalizacija, da li ima asfaltirane ceste itd. To što vam susjedna kuća ima, na primjer, priključke, ne znači da ćete ih i vi dobiti. Da bi sve to saznali, morate informacije provjeriti u nadležnim uredima. I savjet, ako odlazite u HEP, obavezno tablete za smirenje. Tek tada, kada uzmemo u obzir sve ove čimbenike, možemo procijeniti zemljište. I zato vam je moj savjet, ako prodajete zemljište, da sve ove informacije pribavite. I tako, pozdrav odalje iz Marisa.